stvarno ne znaš brovično, kao što znate, počinjemo sa ovim lijepim tonovima naše djerice i načinom kako surađuje s njom, da tako kažem, gospod Stjepo Popović. Sada bih zamolila našu mladu pijanisticu da nam nešto osvira, pa ćemo onda i primimo tvoj izvod. Hvala. Koncept izložbe večeras.
Također bih naglasila, neću vele govoriti o samom postavu izložbe, jer ona koja promatra zapravo vidi sve, nego bih naglasila da danas ovu našu cijelu izložbu, inače većinom veći dio programa naših izložbi, prati i snima Lukša Obradović i na takav način doprinosi zapravo da se Uliput kao udruga promovira i na jednom drugom, u jednom drugom svijetu, što je ovaj klasični oblik promoviranja inače i samih izložbi. Dakle, zahvalio bi se također i našemu Alanu koji je danas dobro potegao oko toga, oko postavljanja, pomoć postavljanja izložbe. A zahvalio bi se evo i gradu Cacatu i Ivan koji je večeras trebao biti s nama u Kušelju, koji nam je na neki način imamo suradnju s njim, pa nam je omogućio da Uliput održi u svoju 142. izložbu ovdje u Cacatu. U tom smislu, ja ne bi dalje duljila, bi se na neki skroman način da se potratamo večeras. Smatram da je ova 142. izložba Ulipuda otvorena. Hvala vam lijepo. Patratajte. Evo, amo. Pa znaš koliko mi treba za podizanje ovog doma stanu? Ja nikako pokrenu to uvijek. Lijepo je svijet. Da se ovdje vidi da
sam učila malo. Ma naučili ste. Ma nije, nije. Nemo te zaboraviti. Puno toga što bih htjela poboljšati. Dole ludu sliku, nemoj nju zaboraviti. Nemo ga. Ukiti ti mene, sad, samo drži i snimaj, samo mene kako gleda, svoje, samo gleda. Uprto je. Samo mene prati, gleda. Tako moram se malo pogledati. A pobjedi to? Ne, ne, ovo ide ravno, neću da je divan postavio, ja idem ravno na YouTube, na podigne pa ide na YouTube. Ali ne mogu direkti, ne. Jel tako radi? Ana, Ana, plakat, a če vam je plakat? Nisam stavili plakat. Gdje je plakat? Treba ga snimiti. Nema mi svjetla. E, baš jedno sivi. E, ne vidim se. Ima li vanka kakvi, ne vidi se kakva se. Trebalo jedan osvjetljeni. Nema javne rasvjete, ovdje vidiš ne radi. Jedna pohvala.
Mm-hmm.